face. Može, izvolite. Evo, ovaj, meni je jako drago da mogu najaviti treću promociju ovog projekta, zbornika Mreže svih, u kojem učestvuju pjesnikinje iz cijele bivše Jugoslavije, znači od Slovenije, doslovno od Triglava do Vardara. Naravno da ja time prizivam neke stare slike, ali radi se stvarno o potrebi druženja. Mi dijelimo isti kulturološki prostor, koncept, historiju, razumijemo se ne samo jezički, nego iskustveno i razumijemo se ljudski. Tako da su ove knjige jedan medij po meni oko kojeg se mi okupljamo. Ovaj četvrti broj, u Tuzli su predstavljene već dva broja. Prvi u organizaciji Preporoda, drugi na manifestaciji Cum Grano Salis i ovaj treći sada u biblioteci Tuzlanskoj. Jako mi je drago na tom velikom gostoprimstvu koje je Tuzla ostao moj grad ovaj, priredila za ovaj projekt i prepoznao taj važnost tog projekta i njegovu intenciju. Znači, ovaj, tu, u tom projektu već je preko 100 pjesnikinja. Koncept zbornika je takav da su u njemu zastupljene poznate pjesnikinje, veoma poznate, i one mlade pjesnikinje i nepoznate koje nikako ne mogu da dođu do izdavača. Znate kako je teško doći do izdavača? Onda sam ja zamolila ove starije da ih podrže, da se nađu zajedno i to je uspjelo. To je uspjelo i to mi je najvažnije u ovom projektu. Hvala lijepo.